kojim konkretno mjerama se radi? Pa dobro, što se tiče te nekakve žurbe oko nekih mjera, još jedno mjesec dana od kada su uvedene ove posebne mjere. Još se obračunavaju populacije za protekli period i ostale obveze po ustaljenoj praksi. Tako da mjere se nisu mogle prije ni brže donijeti. Mi jesmo načelnici, pošto se osjeti kriza najviše na najnižoj razini. Tu se u svim segmentima života osjeti problemi i kriza. I mi smo se sastali nas četvrtica iz ove županije i htjeli smo da donesemo nekoliko mjera da budu one sinkronizirane, da ne bude zašto je u širokom ovakva mjera u Posušju onakva, ipak su kriza je i u Posušju i širokom i Gudama i Ljubuškom. I da nekoliko smo prijedlog mjera donijeli, te mjere će trebaju proći raspravu na vijeću i mi ćemo pokušati da ublažimo ovu krizu. Mislim, ne možemo mi, kriza će ostaviti posljedice, a uglavnom se meni odnose da pomognemo i gospodarstvenica, naravno, glavni cilj je krajnji potrošači, krajnji ljudi, to su ovi ljudi koji su ostali eventualno bez plaća. Kojim se konkretno mjerama? Mjera se odnose uglavnom na radnje, zanatske, ugostiteljske, kojima je zabranjen rad od federalnog do županijskog stožera, zabranjen rad. I naravno odnosi se na one koji nisu odjavljivali radnike, radi se o mjerama da ćemo, što se tiče općinskih pristojbi, prolongirati, stopirati, omogućiti plaćanje eventualno nekih rent u ratama, rente i tako dalje, što god bude u našem domenu ove lokalne zajednice, omogućimo ljudima da ih to ne opterećuje i komunalnih djelatnosti neće biti ovrha nad ljudima koji nisu možda... Govorila si o minimalnoj plaći, o 300 maraka. A plaća, mi ćemo, 300 maraka je i taj bio spomenut, jedna od mjera je da će se onim djelatnicima koji su ostali bez posla. To ćemo dati, ali isto ovim poduzećima i firmama, radnjama kojima je zabranjen rad od kriznog stožera. Tako da, na istriče plaća, ovih kompletnih plaća u sustavu i državi, to će odlučivati se na najvišoj razini. Kad je u pitanju široki brijeg, dakle, kakva je situacija trenutno, evo govorimo o privrednim subjektima, koliko, pretpostavljam da dosta njih je moralo staviti ključ u bravu? Što se tiče određenih nekih gospodarskih subjekata, vi znate da je glavna djelatnost i većinom trgovinska djelatnost i tu čini mi se da neće biti nekih problema. Ovi proizvodni su malo iz nekih mjera opreza smanjili i broj ljudi, ali ja se nadam da ćemo mi svi jednostavno morat se u narednom periodu naučiti živiti s tobom. Ovo neće prestati ni za mjesec dana, možda ni za dva, da će biti crta i nema više. Jednostavno ćemo morat naučiti s ovim živiti i tako čujem da ljudi, da pojedini vraćaju ljude na posao, tako da, a ove usluge djelatnosti, ugostiteljstvo i sve to je najviše pogođeno i ove zanatske radnje i frizerski saloni i tako dalje, pa znamo mi svi da oni ne obuću sa nekim velikim kapitalom, to je ono što danas zarade, sutra potroše i tako dalje. Tako da je, ja se nadam da će se uskoro stvoriti uvjeti. A što se tiče same korone, evo vidite u širokom imaju dva klastera, koji se sreća u nesreći i uglavnom se vrte ovaj broj ova dva klastera. Nadati je se da se neće puno proširiti i ni u širokom, ni u cijeloj regiji. Imamo znači udrugu poduzetnika Hercegovine koji nisu do kraja baš zadovoljni sa mjerama koje je federalna vlada usvojila. I sad, ne znam, vi s lokalne razine, ti ljudi pak ovdje žive i rade, je li možete na neki način izvršiti ne pritisak, ali evo ne... Pa evo, zakazane, ne znam ovdje je li iko spomenuo i posle Uskrsa jedan sastanak sa gospodarstvenicima, ali gdje će se čuti njihov glas i odnosno će se
to malo uskladiti i raditi ono što se, se može. Kriza će ostaviti posljedice, to neće moći niko proći neukrznuti. I nije ni u redu da, da sad da određene skupine ljudi, ili da to bio socijalni pojedinac ili, ili, ili gospodarstvenik, nije u redu da, da trebamo svi na neki način podnijeti teret ove krize. Ko će se ići s nekom inicijativom prema višim razinama vlasti da se korigiraju neke odluke? Ići ćemo mi pismeno se obratiti prema višim razinama, a svi, svaka općina i grad pojedinačno i županija, a da bi obranili ovo što je sad nedavno se dogodilo, da, da su ova odnosna odluka gdje bi se tih 21 milijun okrenuo negdje za potrebe, što svaka, u svakom slučaju je opravdano, ali mislim da to ne spasti